Hoće li umjesto Romane Vlašić na čelno mjesto direktora turističke zajednice grada Dubrovnika doći Davorko Obuljen? Provjerili smo gdje je zapelo s javnim natječajem za kupnju ili izgradnju prihvatilišta za beskućnike. Roditelji većinom glasova pokazali da žele dvosmjenski rad vrtića. Pačica za sad jedini vrtić koji će se za tu namjenu kandidirati za europske fondove. Na početku dnevnika Dubrovačke televizije lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Da su neke pozicije itekako primamljive, svjedoče i špekulacije koje se ovih dana mogu čuti vezane uz čelno mjesto turističke zajednice grada Dubrovnika. Što se iza njih krije, doznajte u prilogu koji slijedi. Niti grad Dubrovnik, niti gradonačelnik nemaju ovlasti smijeniti, promijeniti ili postaviti nekoga na čelo turističke zajednice grada Dubrovnika. Procedura je u tom slučaju jasna. To ide preko turističkog vijeća, u turističkom vijeću sjede politički neovisne osobe, sjede stručnjaci redom svi iz turizma i ja do sada nisam čuo, osim iščitavajući iz medija, ništa o smjeni gospođe Romane Vlašić. Gradonačelnik je istaknuo da je sasvim normalno postavljati pitanja i tražiti odgovore i pojašnjenja za pojedine teme, a za trenutnu situaciju je rekao: Osuđujem takve istupe na načine da netko iz institucije kao turistička zajednica plasira informaciju da mi želimo smijeniti direktoricu turističke zajednice samo zato što postavljamo pitanja. Na pitanje radi li Vlašić dobro i koliko je zadovoljan dosadašnjim učinkom, dobili smo sljedeći odgovor. Pa načelno, dakle, u ovih posljednjih 8 mjeseci nisam imao osobitih primjedbi na rad gospođe Vlašić. Da je sve bilo vođeno sjajno, nije. Da je bilo tu nekih velikih nepravilnosti, o tome ćemo vidjeti u budućnosti ili uistinu nekakvih nepravilnosti bilo u proceduralnom poslovanju. Gradonačelnik je istaknuo da se kao predsjednik Skupštine turističke zajednice grada Dubrovnika želi detaljnije upoznati s njenim radom, a kompetentnost mu pruža i njegov dugogodišnji rad turističkog djelatnika. Ekonomskih nepravilnosti, ističe, nije bilo, no marketinški rad je mogao biti i bolji. Kako se ime Davorka Obuljena spominje u svojstvu potencijalnog kandidata, gradonačelnika smo upitali za pojašnjenje ili barem stav prema takvoj mogućnosti. Bilo kakva špekulacija, bilo kakvim drugim imenima u ovom trenutku bi bila apsolutno bespredmetna. Ponavljam, priča o smjeni direktorice turističke zajednice nije došla iz grada Dubrovnika, niti gradskih institucija, ona je direktno došla iz turističke zajednice grada Dubrovnika. Trenutnu situaciju nisu htjeli komentirati ni aktualna direktorica turističke zajednice grada Dubrovnika Romana Vlašić, kao ni novi akter priče Davorko Obuljen, no uskoro će se raspisati natječaj, pa će se i ova tema rasvijetliti. Čeka se trenutak objave javnog natječaja kako bi grad krenuo s kupnjom ili izgradnjom prihvatilišta za beskućnike. Što to znači za korisnike Visa 2, doznajte u prilogu Alene Hadžić. Iz grada poručuju kako će vrlo brzo objaviti javni poziv za prikupljanje ponuda u svrhu izgradnje prihvatilišta. Iskreno se nadam da ćemo imati dostatan broj zainteresiranih ponuđača i da ćemo u konačnici uspjeti i taj projekt privesti kraju. Naravno, nakon kupnje, ukoliko dođe do toga, slijedi još i opremanje i prilagodba prostora svrsi ukoliko bude građevina, ukoliko bude zemljište, naravno onda nam slijedi izrada dokumentacije i sve ono što slijedi izgradnja. Rokovi izgradnje, kažu, ovise o ponuđačima, a ovo prihvatilište bit će samo privremeni smještaj za one koji udovoljavaju uvjetima. I tu moram napomenuti, dakle, 6 mjeseci je vremenski period za koji korisnik može biti smješten u prihvatilištu. Iznimno, u iznimnim slučajevima to može biti i godina dana. Brojni socijalni i ekonomski problemi utjecali su i na sudbinu stanara Visa 2. Ja sam socijalni problem, ja i dijete. Mi smo plaćali stan dokle smo mogli, a poslije nismo mogli plaćati stan i tako smo ostali na ulici. Ja nemam nego 850 kuna, živim od toga, a mali mi nigdje ne radi, pošto mali radi ovako privatno, nekog koga zovne i tako dijete ima za sebe. Pa sad, mislim, eto, preživljavamo nekako, ali Boga mi teško, strašno teško, to je, mislim,
Mnogi stanari ove derutne zgrade već godinama nisu radno sposobni, te imaju minimalna ili nikakva primanja, a neophodna im je i psihosocijalna pomoć. Ovaj projekt je pozitivan pomak, ali nije rješenje za starije ili radno nesposobne dubrovačke beskućnike. Roditelji žele dvosmjenski rad vrtića, pokazala je to anketa koja se provodila krajem veljače. Za tu će namjenu grad Dubrovnik kandidirati dječji vrtić Palčica za europske fondove. Anketno ispitivanje koje je provodila Razvojna agencija Dura obuhvatilo je gotovo 900 roditelja, a rezultati su pokazali kako postoji potreba za drugom smjenom od 11 do 21 sat. Na osnovu provedene ankete dobili smo jasne rezultate kako jedan od vrtića je nužno potrebno da radi i u drugoj smjeni. Nakon što se provede i cijela rekonstrukcija, prilagode se prostori i osiguraju se adekvatni uvjeti, onda će se doći do rada u drugoj smjeni. Radovi na vrtiću Palčica započeli su prije nešto više od mjesec dana, a trajaće cijelu godinu, što znači da bi se 2 smjene mogle tek tada uvesti. Svaka promjena najviše će utjecati na djelatnike vrtića. Kako ćemo se organizirati, mi u ovom trenutku još uvijek ne znamo. Dogovarat ćemo se sa gradom Dubrovnikom, sa našim osnivačem, a ono što je za roditelje najvažnije, mi želimo odgovoriti na potrebe roditelja. Roditelji su putem ankete istaknuli potrebu za dužim radnim vremenom vrtića, odnosno od 7 do 17 sati. Ukoliko se dogovorimo za rad do 17 sati, nema nikakvih problema, mi ćemo se preraspodijeliti unutar našeg radnog vremena. Sve ostalo zahtijeva dodatno zapošljavanje radnika i mislim da je to dobra stvar. Iz gradske uprave nadaju se da će sredstva za potrebne promjene dobiti od Europske unije, točnije iz Europskog socijalnog fonda. Roditelji su pozdravili anketu i činjenicu da je bilo uvršteno i pitanje o radu vrtića tijekom turističke sezone. Ja osobno i ja i suprug smo privatnici. Mi imamo taj luksuz da mi nemamo fiksno radno vrijeme, ali jako puno mojih prijateljica, jako puno nama mama iz grupe, znači ima nas skoro 2000, ima i tekako potrebu za tim smjenama, pogotovo u ljetnim mjesecima kad se radi više nego što se radi zimi. Provedena anketa obuhvatila je 15 dječjih vrtića, 10 u gradu i 5 u Mokošici. 2 smjene neće se provoditi u svim dječjim vrtićima, već samo u pojedinima poput vrtića Palčica. USKOK je podignuo optužnicu protiv bivšeg pročelnika područnog ureda za katastar Dubrovnik i još 4 hrvatskih državljana. Detalje donosimo u kratkom informativnom bloku vijesti. Pred Županijskim sudom u Splitu podignuta je optužnica protiv 5 državljana Hrvatske, među kojima je i bivši pročelnik područnog ureda za katastar Dubrovnik. Njega i ostalu 4 tereti se za počinjenje kaznenih djela zlouporabe položaja i ovlasti, pomaganja zlouporabi položaja i ovlasti, krivotvorenja službene ili poslovne isprave, te poticanje na zlouporabu položaja i ovlasti u razdoblju od 2010. do 2016. Turistička zajednica grada Dubrovnika za blagdan Uskrsa za sve građane i posjetitelje organizirala je prigodan program. Sve počinje u 10 sati ispred palače Sponza uz primorske svatove i tradicionalnu radionicu penganja jaja, a nastavlja se uz folklor i koncert klapera guza. Gudački sastav Dubrovačkog simfonijskog orkestra pod umjetničkim vodstvom maestra Pavla Zajceva nastupit će u petak 30. ožujka u Salući od Zrcala s početkom u 20 sati. Na programu su djela Edvarda Elgara, Gustava Holsta i Jozefa Suka. U petak na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o zdravlju Zdrav grad zdravog duha s početkom u 20 sati. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Jučerašnja podjela rabljene odjeće i obuće Crvenog križa još jednom je pokazala veliko srce Dubrovčana. Više donosimo u prilogu. Još jedna u nizu akcija darivanja Crvenog križa Dubrovnik održala se jučer u njihovim prostorijama na Kantafigu. Bilo je nekih 15 korisnika koji su preuzeli darovanu odjeću i obuću, bili su jako zadovoljni. To su uglavnom ljudi koji su u potrebi i kojima to u svakom slučaju treba. Tako da smo podijelili dosta robe, odjeće za odrasle, a što nas također raduje i za djecu. Broj korisnika, naglasio je ravnatelj, gotovo je isti svake godine. Iskoristio bih ovu priliku i apelirao na sve građane i Dubrovnika i sve naše drage sugrađanke, da kad donose robu stvarno da paze na dignitet onih osoba koji primaju tu robu, jer primamo svašta.
ljudi čiste jednostavno ormare i onda donose robu koja nije primjerena ni za smeće, moram tako reći. Pomoći se može kroz cijelu godinu, a roba oprana i složena u kutije može se ostaviti u prostorijama Crvenog križa i to svakim radnim danom do 15 sati. Kao i godinama do sada, i ove će se održati tradicionalna manifestacija Uskrs u Primorju. Više o bogatom programu rečeno je na današnjoj konferenciji za medije. Manifestacija Uskrs u Primorju nastala je prije 9 godina, a ovaj put na inicijativu grada obogaćen je program. U subotu 7. travnja na Lokvi u Mrčevu program će započeti s trombunjerima, linžavim blagom i limenom glazbom Komolac. U ostatku bogatog programa posjetitelji će se bolje upoznati s običajima i tradicionalnim jelima karakterističnim za gornja sela. U nedjelju 8. travnja u 15 sati počet program sa dubrovačkim trombunjerima, limenom glazbom Zaton, koji su nam svake godine nastupali i dolazili, a mi njima za uzvrat. I onda će nastupiti naš podmladak Mali Linđo sa primopredajom nevjeste iz primorske svadbe i primorskom zdravicom za pozdrav svih gostiju koji će biti u Mrčevu. U sklopu bogate ponude moći će se obići još uvijek funkcionalnu mlinicu za proizvodnju ulja i kovačnicu na Ljupču. Kako bi se građani mogli preveseliti u miru, organiziran je besplatan prijevoz Libertasovim autobusima. Lako je jednostavno doći u gornja sela, odnosno na Lokvu u Mrčevu, jer će zaustavljanja biti i na Pilama, pa na Tomiju, na stanici pokraj robne kuće Srč, u Komolcu i u Mokošici, što znači da je zaista jedna prava linija organizirana da svi mogu se ukrcati i imamo dovoljan broj autobusa na raspolaganju. Na konferenciji je istaknuto kako se ovom manifestacijom, ali i brojnim drugim akcijama žele oživjeti rubni dijelovi grada. Želimo da se ono što se može raditi kako u gornjim selima, tako i na otocima, da se to gostima prezentira, da se naprave nekakve tematske ture, kako se što radi, kako se proizvodi. Želimo više svakako i vinara na našem području. Od samih početaka turistička zajednica grada prepoznala je važnost manifestacije Uskrs u Primorju, koju i svih 9 godina podržava. U ovoj manifestaciji ovako u proširenom obliku želim puno uspjeha i nadam se da će se razvijati i dalje. Tijekom 2 dana održavanja ove manifestacije zasigurno će biti zanimljiv program koji će privući brojne posjetitelje kako domaće, tako i strane. U suradnji grada Dubrovnika i Centra za mlade nastala je ideja kojom se uljepšao grad povodom blagdana Uskrsa. Veliko jaje sada krasi ulaz u grad s Ploča, a za dizajn su zaslužne studentice s odjela za restauraciju i mlađi od 14 godina koji zajedno djeluju u likovnoj grupi Arci. Oni su napravili 2 uskrsna jaja, kao što vidimo ovo jedno ovdje sa motivima grada, drugo se nalazi u Mokošici, isto tako samo što nije motiv grada, nego više onako baš pravo uskrsno jaje. Inače, likovna grupa je počela već ranije sa djelovanjem, ali je baš nekako zaživjela u 11. mjesecu kad smo imali izložbu pri forumu Rukama složeno u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Nakon toga smo imali za Božić kućice i evo sada za Uskrs i uskoro ćemo imati izložbu jedne mlade umjetnice baš iz Centra za mlade koja je isto na studiju restauracije u nas u Dubrovniku. U Domu za starije održana je pjesnička večer. Svoja djela predstavili su korisnici doma, ali i njihovi gosti. Ta ruka ih drži, miluje i pazi dok motori ne prorade u punoj snazi. Poetska večer u Dubrovačkom domu za starije osobe održana je na zadovoljstvo njegovih korisnika, koji su ujedno bili i domaćini ovog druženja. Najbih dala uvod vrlo kratki, što je ljubav. To ne računam da mi se zbraja u pjesme. Onda bih pročitala jedno, dok sam bila u izbjeglištu, da kažem da čovjek, iako je u tuzi i na raspoloženju, ipak dobije inspiraciju u jednom momentu da se ne da. Osim korisnika doma, predstavili su se i dubrovački umjetnici, zaljubljenici u pisanu riječ. Umjesto da napiše pjesnik roman, on će možda u nekih 30 ili 25 redaka napisati cijeli roman. I on na takav način se u biti postavlja prema svijetu u kojemu živi i uvijek dava neku svoju poruku. Ova lijepa organizacija oduševila je sve nazočne, a prema najavama mogla bi postati i tradicionalna.
Bilo je to sve u Dnevniku Dubrovačke televizije. Hvala na pozornosti, do sutra, srdačan pozdrav.